Dejan Dragović napustio je emisiju gledanje snimaka, nakon što je prokomentarisao ljubavni klip Dalile i Filipa Cara. Sa njim su izašli Sandra Rešić, Marko Đedović i Lepi Mića, kako bi mu pružili podršku, jer shvataš da je lažna osoba, zbog koga i zbog čega, pričao je Mića. Ovo je šok, posle ovog nema šta, rekao je Marko. Malo se saberi, zaboravi sve, rekao je Mića danas je bio to ludilo rekao je mića nije ni prirodno ni da ima toliku euforiju dodala je sandra ako ništa bit će pametniji pričao je marko da nisam ušao u vodu onesvestio bih se rekao je Dean.